Pozivamo vas na Svetu nedjelju u svetište predragocjene krvi Kristove u Ludbregu. U subotu 1. rujna u 10 sati i 45 minuta formira se procesija hodočasnika i svećenika koja ide od župne crkve prema zavjetnoj kapeli. Svetu misu predslavi monsignor Josip Mrzljak, biskup varaždinski. U nedjelju 2. rujna središnje misno slavlje u 9 sati i 30 minuta predslavit će monsignor Tomo Vukšić, vojni biskup u Bosni i Hercegovini, uz sudjelovanje biskupa domaćina monsignora Josipa Mrzljaka i drugih biskupa. Svetište predragocjene krvi Kristove, Ludbreg, 1. i 2. rujna.